Video nadzor nam definitivno pomaže u osjećaju sigurnosti, pomaže u prevenciji pa čak i u rješavanju nekih kaznenih djela. Da bi ga postavili moramo se držati zakona. Evo što to točno znači. Želite li svoju imovinu zaštititi video nadzorom, potrebno je pridržavati se pravila određenih zakonom. To je da bude jasno iskazana grafički prikaz videonadzorne kamere, da bude tekst da je prostor pod videonadzorom, svrha provedbe videonadzora kao i kontakt podaci voditelja obrade, ujedno i za poslovne subjekte, odnosno voditelji obrade koji imaju više ispitanika da provode, recimo trgovački centri ili trgovačka društva koje svakodnevno posjećuju veći broj ispitanika, moguće je da stave, odnosno je potrebno da stavi druge obavijesti koje se primjenjuju vezano uz prava ispitanika. Obavijest mora biti postavljena na svakom ulazu u perimetar snimanja. Znači, koliko neki objekat, poslovna zgrada ima 2 ulaza, potrebno je staviti prije, tako da svaki ispitanik prije ulaska u perimetar snimanja vidi da je prostor pod video nadzorom. To je najčešće su ili vrata, ukoliko se radi o dvorištu, na dvorišnim ulaznim vratima. Znači, ne bi bilo ispravno koliko imate video nadzornu kameru koja pokriva dvorišta, vi stavite na svoje ulazna vrata tako da se osoba ili kreće cijelo vrijeme po vašem dvorištu, a nije upoznata s time da je pod video nadzorom. Kamere se smiju postaviti u privatne prostore, no snimanje javnih površina poput pločnika ili susjednog dvorišta nije dopušteno zbog zadiranja u tuđu privatnost. Konkretno, vi imate pravo štititi sebe i svoju imovinu. Vaša imovina prestaje sa granicom vašeg posjeda. Ukoliko snimate susjede, znači to možemo ukoliko se snima nekoga, imamo i različite slučajeve u praksi, ali to imamo i jedno kazneno djelo koje se također spominje nezakonito snimanje, prisluškivanje, ukoliko vi snimate nekog u nekom privatnom posjedu izdvojenom, tako da uvijek je potrebno voditi brigu da videonadzorne kamere zahvaćaju ono što je u vašem posjedu. Ukoliko je to potrebno, moguće je promjestiti, izmjestiti videonadzornu kameru, staviti, evo sada je najčešća mjera koja se koristi da se stavi digitalna softverska maska privatnosti, ono da se zacrne prostor koji nije u vašem vlasništvu, tako da je vidljivo samo ono što je vaše. Uvijek i mi preporučamo i susjedima, odnosno ljudima koji postavljaju da o tome poznaju susjede. Često puta uslijed nekakvih narušenih međuljudskih odnosa mi zaprimamo prijave, a na kraju biti to rezultira samo neinformiranjem susjeda, dok je susjed informira, jer načelno video nadzor je jedna od tehničkih mjera koja je iznimno korisna i za zaštitu imovine i osoba i dostupna. Za postavljanje video nadzora u stambenim zgradama uvjeti su nešto drugačiji. Kod stambene zgrade, da biste postavili video nadzorni sustav, potrebno je da pribavite 2/3 suglasnost suvlasnika koji posjeduju 2/3 suvlasničkih dijelova. Znači, to se ne radi koliko je 4 suvlasnika da su 3 suvlasna, nego ta 3 suvlasnika mora imati više od 2/3 suvlasničkih dijelova. Ujedno potrebno je da se također ulazi, odnosno perimetar snimanja označi i dodatno je propisano koja površina se može snimati. Može se snimati kod stambenih zgrada, ulazi, izlazi i zajednički prostori. Znači, ukoliko se radi o svi predstavnici svi suvlasnici su voditelji obrade u tom slučaju, predstavnik njihovih predstavnik suvlasnika mora voditi računa da se ne snima nečiji ulaz u stan, tako da dok se recimo otvore vrate da se vidi nečija površina unutar njegovog stana, već da se zahvaćaju stubišta, odnosno svi oni kritični elementi zbog kojeg je i uspostavljen videonadzorni sustav. Snimke video nadzora maksimalno se smiju čuvati 6 mjeseci, osim ako je dokaz u sudskom postupku, tada može i duže. No adekvatno vrijeme čuvanja je otprilike 30 dana. Prekršaji vezani uz nezakonito postavljanje i korištenje video nadzora rezultiraju novčanim kaznama. Pa najčešće agencije u našoj praksi dosta smo izdali upravo novčane kazne upravo zbog netransparentnosti, odnosno nepostavljanja obavijesti o videonadzoru, posebice poslovnih subjekata. Tako da smo imali 2023. 2024. i ove godine unutar naših službenih postupanja imali smo više organiziranih nadzornih postupanja diljem Zagreba i drugih gradova gdje smo upravo obilazili recimo trgovačke centre i drugi poslovni subjekti gdje je velika fluktuacija ispitanika, odnosno gdje svakodnevno dolazi veliki broj ispitanika kao kupaca, kao klijenata tih društava, gdje smo izdali upravo novčane kazne i to recimo u značajnom broju, a kazna koja je propisana na maksimalnom iznosu za povredu zakona o provedbi je 50.000 kuna, odnosno sada je protuvrijednosti eurima 66.700 eura recimo u krugu.